Sad ćemo objasniti ovaj kako ide ovaj sedmi zadatak. U sportski dućan ušlo je 50 kupaca i svatko je kupio barem jedan od dva predmeta, tenisice ili trenirku. Koliko je kupaca kupilo oba proizvoda, ako je samo tenisice kupilo 19, a samo trenirku 23. Mora pisati ovo samo. To je zadatak vrlo sličan ovom tu šestom. Kad odbijemo od 107.29 dođemo na broj elemenata unije dva skupova. Dakle, ovdje je, ovo je samo skraćena varijanta, tog šestog. Ok, 50 kupaca je ušlo, znači, trenirka, unija, e, da vidimo, tenisice, jel? Mm -hmm. Znači, trenirka, tenisice. To ćemo A, unija, B, ćemo ih nazvati. A su tenisice, trenirka, A, B su tenisice. Ok, idemo. znači, idemo ovako. Ukupno je ušlo 50 kupaca. Znači A unija B broj je 50. Ovo je skup A, ovo je skup B. Što smo rekli, ovo su tenisice. Trenirka je. Trenirka, ovo su tenisice. Samo tenisice kupilo je 19 ljudi. Znači ovdje pišemo 19. Ovo je samo tenisice. Trenirku je kupilo samo 23. Znači samo trenirku je kupilo, ne samo, nego samo trenirku je kupilo 23 ljudi. I sada ovaj broj x. To je broj ili upitnik, ovo nam je upitnik. Jel? Broj svih, broj elemenata unija, a unija, b je 50. Znači, ovaj broj ćemo dobiti tako da od 50 oduzmimo zbrojeva dva broja. Minus 23 plus 19 jednako je 50 minus 42 je 8. Dakle, 8 kupaca je kupilo i trenirku i tenisice. To je naše rješenje, a to je broj elemenata, znači kard ili broj elemenata od A presjek B je 8. I to vam je to, to su zadaci na istu foru. Znači on je vrlo sličan o ovom ovdje zadatku. Iz prethodnom zadatku isto smo dobivali, samo smo onda imali presjek i imali smo samo jednu. Išli smo desno. Ali to su zadaci na isti kalup i tako se rješavaju. I to je to.